me. Pa prije svega dobar dan vama i vašoj televiziji. Što mogu reći, evo, u tijeku je upravo natječaj za prijem u treći razred, znači učenika za obrazovanje kroz program obrazovanja srednjoškolskog obrazovanja za upis u treći razred Policijske škole Josip Jović. Ono što mi možemo ponuditi, ali vidjeli ste naše sekcije, dakle sport i samoobrana, možemo ponuditi cijeli niz sekcija koji se odnose na sport, čak i na dramsku umjetnost, odnosi se na sekciju kriminalistike, policijske taktike. Dakle, cijeli jedan set obrazovanja koji je potreban mladim ljudima u onom širem smislu da bi bili dobri policijski službenici, odnosno službenice. Škola je zamišljena na način, odnosno program je takav da se osobe, odnosno učenici koji imaju upisanu četverogodišnju srednju školu razine kvalifikacije 4.2 mogu upisati u treći razred policijske škole. Ono što su uvjeti, dakle, osim onih općih, da su državljani Republike Hrvatske, bitno je da imaju opću ocjenu dobar iz prethodna dva razreda, da su ocjenjeni kao uzorno vladanje, da nisu naravno članovi političke stranke i da prođu jedan zahtjevan selekcijski postupak koji se sastoji od provjera psihomotoričkih sposobnosti, posebne sposobnosti zdravstvene i psihičke pred zdravstvenom komisijom Ministarstva unutarnjih poslova i da kako na kraju moraju biti dostojni za obavljanje poslova policijskih službenika. Mokre 90, tebi, proći sam. Koja je policija? Da, stoji. Lek, istina. Gore. Ono što moram istaknuti kao jednu prednost, da svi koji s uspjehom završe policijsku školu Josip Jović imaju osiguran posao u Ministarstvu unutarnjih poslova. Dakle, sklapa se ugovor između Ministarstva unutarnjih poslova, odnosno između Ministarstva pravosuđa i uprave, moram napomenuti da školujemo i za jedan razred za potrebe Ministarstva pravosuđa i uprave. Imaju osigurani, dakle, sav nastavni materijal, osiguranu prehranu i smještaj. Za sportaše imaju osiguran nastanak trenažnog procesa, imaju osiguranu dodatnu prehranu kada govorimo o kategoriziranim sportašima, imaju mjesečnu stipendiju, dakle, ona koja iznosi za sada 1000 kuna mjesečno i naravno policijsku opremu, odoru, sportsku opremu, sportske odore. Thank you.
Ako ne žele ostati, dakle, naravno, kao svaki učenik mogu izaći, odnosno ispisati se iz policijske škole, da kako to sukladno sklopljenom ugovoru imaju prava i određene obveze koje detaljno uputimo, dakle, njih i zakonski zastupnike, odnosno roditelje, prilikom potpisivanja koja su to prava što mi nudimo i koja su obveze koje oni imaju u slučaju raskida ugovora. Pa trenutno, dakle, mi imamo na školovanju 145 učenika, jedan dio je u četvrtom razredu, jedan dio je u trećem razredu, ove godine planiramo upis 250 učenika. Dakako, osiguran je smještaj i ovim putem pozivamo, dakle, sve zainteresirane učenike koji imaju tu humanu crtu izrazito izraženu, imaju želju za pomaganje ljudima jer ovaj posao je posao koji je izrazito human, obilježen je na način da mora biti iskazana želja za društveno korisnim radom, dakle moraju imati tu crtu korisnog rada, odnosno potrebe da pomažu drugima, da se prijave, pokušaju proći selekcijski postupak koji se sastoji na ovaj način kako sam i prethodno opisao, dakle od provjere psihomotoričkih sposobnosti, od provjere posebnih fizičkih sposobnosti i nastavno poslije dostojnosti i zdravstvene sposobnosti. Pozivam da probaju, da pošalju zamolbe i da vide gdje se nalazi u tom dijelu i da postanu članovi uspješnog tima Ministarstva unutarnjih poslova dajući jednu dodatnu vrijednost u okviru svojih godina koje zapravo može cijelo ministarstvo i društvo nositi u budućnosti na pozitivnom smjeru. Odaj! Tranzicija! Odaj! Odaj! Zastoj! Odaj! Zastoj!